Dolazi iz cirkusa i ubrzava nam puls već na prvi pogled. Upravo negdje između sporta i plesa možemo svrstati ples na svili. Nastaje u Francuskoj 50. godina prošlog stoljeća i od tada svima koji ga probaju oduzima dah. Dakle, vi stvarate u zraku, plešete u zraku i to je jednostavno osjećaj u koji se morate zaljubiti. Osjećaj adrenalina plus vlastita osobnost. Plesom na svili Martina se bavi već 12 godina. U ovu vrstu umjetnosti zaljubila se slučajno gledajući nastup svoje bivše trenerice. Danas je osnivačica Traumatic Artsa, aktivna plesačica i majka dvoje djece. A što je sve potrebno da bi netko postao dobar plesač na svili? Pa to ovisi zapravo o njegovim urođenim talentima, urođenoj snazi ili urođenoj fleksibilnosti i najviše o njegovoj volji. Martina svoju ljubav prema plesu na svili uspješno prenosi na svoje članove, uglavnom žene. Svatko tko je prvi put došao suočio se sa strahom od visine ili pada. Međutim, polaznice nas uvjeravaju da svakako vrijedi probati. Pa uzbudljivo, istovremeno je strašno i uzbudljivo. Tako da treba malo vremena i na visinu dok se navikneš. Ali onda kad vidiš kako brzo napreduješ je jako lijep osjećaj. Može se fino istrenirati, to je super stvar, jel? A vele, ma nije ti dosadno, znači to je to. Svaki put radiš nekaj novo i ako nešto ne znaš ono, i ako i misliš da ti dobro ide, uvijek to može izgledati još bolje. Njihov trening koji traje čak sat i pol prepun je pravila. Prije penjanja na svilu potrebno je dobro zagrijati tijelo kako bi se spriječile ozljede. Ipak, one se znaju dogoditi. Čak sam i ja osobno jednom pala. Ali mislim da se to najviše događa u trenutku kad mislite da ste u potpunosti ovladali vještinom i zaboravite poštivati činjenicu da ste u zraku. Ako vas je ovo prestrašilo, nemojte se obeshrabriti. Svila na kojoj se ples izvodi nije prava svila. Ona je pomno biran materijal koji može podnijeti veliku težinu, baš kao i konstrukcija na kojoj visi. Nosivost je u bočnim zidovima, tako da je sve to utemeljeno dobro i provjereno od strane naših tehničara u kojoj imamo iznimno puno povjerenja. To je dosta bitno kad se bavite ovim zračnim vještinama, naći tehničara koji zna što radi. Strah baš i nisam imala, zato kaj nekak vjerujem u svoje ruke, ne znam zakaj, ali ja se držim pa neću pa sigurno. Ali i bili smo u nekim duranama koje su bile visoke, ne znam, 8 metara, meni to bilo genijalno, čim je više to gore. Zračna akrobacija, jako slična plesu na svili, ali draža početnicima ruljeva veću sigurnost, je hemok, koji se još naziva i ljuljačka. Pa, dosta ljudi se zna u početku bojati visine, ali zato počnemo sa nekom manjom visinom, počnemo i sa hemokom. Prvi put se preokrenu, pa to bude onako jako neobično u početku, ali mislim da se svima jako svidi jer je jako, jako zabavno. Ana se osim plesom na svili u hemoku bavi jednim od najtežih zračnih plesova, plesom na ringu, koji je, kako nam kaže, njena najveća ljubav. No mnoge polaznike straši pomisao na izvođenje akrobacija u visećem obruču. Svila je još uvijek najpopularnija od svih ovih zračnih rekvizita. Barem kod mene primjećujem da je nešto manji interes za ring, jer ga se ljudi nekako neopravdano boje, kao da ih voli i slično. Ako ste gledajući ovo i dalje u strahu od plesa na velikoj visini, možda će vam se svidjeti ples u hupu, poznatiji kao hula hop, ili pak možda akrobatska joga. Ples hupom je jako, meni osobno jako lijep, ljekovit, umirujuć, kao nekakva meditacija. Nije samo stvar u trikovima što se može napraviti, nego je stvar čisto staviti glazbu i isplesiti se sa hupom za svoju dušu. Za razliku od svih prijašnjih plesnih akrobacija, za akrojogu nije potreban rekvizit. Potrebno je samo naći partnera ili partnericu od povjerenja kojemu ćemo se prepustiti u ruke ili pak noge. Imate osjećaj da visite, međutim sve se kroz vježbu razvije, osjećaj za balans, osjećaj za drugoga, jer s obzirom da je to partnerska disciplina, mora se jednostavno razviti to povjerenje i komunikacija međusobno, bez toga ne ide. Ako sam onako težak, miran, umoran taj dan, onda se osjećam nekako drugačije i u pokretu i u disanju i u konekciji sa partnerom,
a kad sam nervozan, brz, kad mi je cijela rutina dana dovela do nekog, onda shvaćam da se trebam primiriti. Meni je osjećaj dosta kao da vrijeme stane, nestane eventualno se nekakvi problemi svakodnevnog života kad dođeš na trening. Često to opisam kao nekakav naš akrobalončić u kojem ono za čas nekako sve bude ispunjeno smijehom. A da osjećaj stvarno takav, uvjerila sam se i sama, iako u početku vidno prestrašena. Budući da je ovo iskustvo teško opisati riječima, ne preostaje vam ništa drugo već da i sami isprobate barem jednu od ovih vještina suvremenog cirkusa.